Suglasni sa svime, sve vas onda srdačno pozdravljam. Evo, završili smo se još jednom sjednicom Gospodarskog socijalnog vijeća. Današnje teme bile su vam poznate. Svim članima Gospodarskog socijalnog vijeća, iako su bili uključeni većina njih u fazu kreiranja vladinih jesenskih mjera, danas smo kompletnom, dakle, sastavu i članstvu GSV-a predstavili sve ono što je vlada u ovom jesenskom paketu obuhvatila. Od korisnika dječjeg doplatka do umirovljenika, obuhvaćajući, dakle, i poduzetnike, obrtnike, studente, radnike, nezaposlene, sve ono što je zapravo bio sastavni dio vladinog paketa. Socijalni partneri naravno da su podržali mjere, ali su iznijeli i svoje prijedloge za poboljšanje, posebice po pitanju i definiranja nekih drugih mjera uz energente koji nisu bili obuhvaćeni ovim vladinim paketom, pa smo se obvezali do sljedeće sjednice, naravno, razmotriti što je moguće i o tome izvijestiti članove GSV-a. Naravno da je najzanimljivija tema sa najdužom raspravom, dakle, bio izmjene i dopune zakona o radu, iako i predstavnici, dakle, sindikata i Hrvatske udruge poslodavaca imali su svoje članove u radnoj skupini. Mi u vladi smo svjesni da bilo kojim zakonskim prijedlogom nećemo uspjeti sinkronizirati mišljenje, dakle, sindikata i poslodavaca, ali smatram da ovaj prijedlog koji je vlada na prošloj sjednici prihvatila i koji će vrlo skoro biti u Saboru, imamo još sasvim dovoljno mogućnosti da i sa članima GSV, ali isto tako sa našim socijalnim partnerima koji su sudjelovali u radnoj skupini, izbrusimo detalje i do drugog čitanja u Hrvatskom saboru. I još nas je razveselila činjenica, i to smo iznijeli danas na sjednici GSV-a, da 24. i 25. studenog u Zagrebu se, Zagreb će zapravo biti domaćin europskom GSV-u, odnosno Europskom gospodarskom socijalnom odboru, koji će ovdje u Zagrebu u partnerstvu sa našim GSV-om organizirati seminar Connecting EU. Evo, toliko od mene za uvod.